Sarina avantura. Kako je Sara pomogla Djeda Mrazu. Jednom na Badnjak, mala djevojčica po imenu Sara sjedila je pored prozora i gledala u pahulje koje su plesale u zraku, držeći svoju šalicu vruće čokolade. Sara nije bila obična djevojčica. Imala je srce puno suosjećanja, ispunjen maštovitim snovima i beskrajnu fascinaciju Djedom Mrazom. Primijetila je čudnu figuru kako puše i otpuhuje na hladnoći. Tko bi mogao biti vani u ovo doba? Pomislila je. Na njezino čuđenje, kako se lik približavao njenom prozoru, prepoznala je veliki okrugli trbuh i pahuljastu bijelu bradu. To je bio nitko drugi nego Djed Mraz osobno. Djed Mraz je izgledao pod stresom, provlačeći ruke u rukavicama kroz svoju snježno-bijelu kosu. Skupljajući svu svoju hrabrost, istrčala je u snježnu noć kako bi ga pozdravila. Djede Mraze, zašto izgledaš tako zabrinuto? Pitala je mala Sara, sa srcem punim brige. Uz uzdah, objasnio je Djed Mraz, izgubio sam torbu s darovima. Nisam siguran gdje sam ih ostavio. Bez tih poklona neće biti sretnog Božića za sve dječake i djevojčice. Brzo kao bljesak, Sara je dobila ideju. Ne brinite, Djede Mraze. Možemo napraviti darove. Treba nam samo malo magije, puno ljubavi i puno božićnog duha. Biće to prava pustolovina. Sa svjetlucavim očima i naznakom očaja, Djed Mraz se složio. Proveli su noć umotavajući poklone koje su pronašli ili napravili od predmeta oko Sarini kuće. Cijelo vrijeme su pjevali ovu laganu, veselu pjesmu. Zamotaj ljubav u dar, mašnicu stavi da napravi sjaj. Dodaj malo i veselog ho-ho-ho. Čarolija je spremna, vidiš li to? Zora je stigla, darovi su bili spakirani, a Djed Mraz, raspoložen trudom i božićnim duhom, pozvao je svoje vjerne sobove. Zajedno, sa Sarom u saonicama. Vinuli su se u mekane oblake. Njihov smijeh i slatka melodija njihove pjesme ispunili su tihu noć. Bilo je to pravo božićno čudo. Te su godine djeca diljem svijeta pod svojim božićnim drvecima pronašla poklone još posebnije nego inače. Osjetili su ljubav i radost upakovanu u njih, nesvjesno izrađene od njihove prijateljice Sare i Djeda Mraza, u njihovoj fantastičnoj, nezaboravnoj avanturi. A Sara je naučila da se najneočekivanije i najljepše avanture mogu pronaći upravo u vlastitom dvorištu. Zapamtite djeco. Uvijek vjerujte da je sve moguće, u snagu vjerovanja i pravu suštinu života, baš kao što je to učinila naša hrabra prijateljica Sara. Možda Djeda Mraza ne susrećemo uživo, ali svi mu možemo pružiti ruku šireći ljubav, radost i dajući darove koji dolaze ravno iz srca. Dakle, pjevajte zajedno i širite radost. Zamotaj ljubav u dar, mašnicu stavi da napravi sjaj. Dodaj malo i veselog ho-ho-ho. Čarolija je spremna, vidiš li to? I baš kao i Sara, i ti možeš imati svoju vlastitu pustolovinu.